Mi se vraćamo našem gostu sa kim istini za volju i nismo počeli razgovor, taman smo bili kod prvog pitanja, a gospodin Ivo Josipović, nekadašnji predsjednik Hrvatske, sa nama. Vraćamo se slikom u Zagreb. Gospodine Josipoviću, izvinite što ste malo pričekali, evo možemo sada od prvog pitanja, ako se slažete. Izvolite. Da, komentarisao sam to napetu situaciju unutar Balkana i te nerješene odnose između nekih od bivših država, odnosno država bivše Jugoslavije. Neki od njih nadrastaju i same zemlje. Je li stanje zapravo bolje ili lošije u odnosu na prije 5 godina kada ste govorili kako je ovaj region zapravo bure baruta? Mislim da je to očita priča, dakle da zaista regija jest svoje vrste bure baruta. Ono što je meni žao, možda sam tu možda i subjektivan, čini mi se da smo tamo negdje u razdoblju od 10. do 15. imali puno, puno bolje odnose nego što su to danas. Ja to gledam naravno iz perspektive Hrvatske i odnosa koje su postale recimo između Hrvatske i Republike Srbije u doba predsjednika Tadića i u mom mandatu, a rekao bih da je slično bilo i odnosima Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Tu su još i drugi odnosi, nisu samo u tom trokutu bitni odnosi, tu je i pozicija Makedonije spram susjeda, tu je pitanje Kosova, veliko prevažno pitanje. Tako da imamo cijeli set važnih otvorenih pitanja, pri čemu čak ova neka sitnija pitanja, ajde recimo tako imovinske naravi, ili pitanja koja su nažalost nepravedno zapostavljena, to su pitanja privatnih prava pojedinih građana nastalih ili koji proizlaze iz raspada bivše Jugoslavije su ostavljena po strani. Prema tome postoji veliki, veliki konglomerat neriješenih pitanja i naravno kad imate toliko otvorenih pitanja uvijek postoji opasnost eskalacije, posebice ako lideri nisu voljni sjest za stol i jedno po jedno pitanje strpljivo rješavati. Da, ali je činjenica da je eskalirala i mržnja u regionu. Ko je zapravo odgovoran za to i koliko su tome doprinijeli političari svojom, pa možemo slobodno nazvati neprimjerenom retorikom koja je prisutna na svim stranama? Pa dobro, naravno da su političari koji diktiraju tempo u odnosima odgovorni, ali kad govorimo o globalnoj odgovornosti, nikako ne bih pristao na to da se jedna država ili dvije okrive za loše odnose. Dakle, riječ je, još jednom ponavljam, o konglomeratu odnosa u kojem postoji niz otvorenih pitanja. Neke su države u nešto boljoj poziciji, Hrvatske u boljoj poziciji kao članica Europske unije, ima otvorene mogućnosti, ne mislim sad u političkom, mislim prije svega u ekonomskom smislu, ima bolje uvjete da izađe iz ove ekonomske krize, jer svugdje vlada i ekonomska kriza, ali ono što je važno i Hrvatskoj jest prijateljsko i sigurno okružje i uvijek podsjećam na onu mudru narodnu izreku da je bolje imati dobrog susjeda nego najviši zid. Da, da li su zaista zemlje regiona međusobno jedne drugim prijetnja u ovom trenutku? Postoje li zapravo i dalje te pretenzije na dijelove tuđih teritorija? Pa ja vam mogu reći sa stanovišta Hrvatske. Hrvatska nema nikakve pretenzije prema tuđim teritorijama i mislim da ako ima takvih tvrdnji da one nemaju osnova. Jel? Neke zemlje, vidjeli smo izjave nekih visokih dužnosnika iz Republike Srbije, aludiraju na moguće pretenzije, ali ni tu ne bih bio, kako bi to rekao, izričit u smislu da tvrdim da Srbija ima pretenzije. Problem u Republici Srbiji je odnos prije svega prema Republici Kosovo. Znamo da nema još dogovora o međusobnom priznanju, a to je jedna od važnih karika uspostavljanja stabilnosti u regiji. Isto tako i evropska budućnost više zemalja ovisi upravo o rješenju kosovskog pitanja. Da, ali evo, bez obzira što tih pretenzija nema, činjenica je da su zategnuti odnosi između Bosne i Hercegovine i Hrvatske. Potvrdio je to nedavno i predsjednik Hrvatske Zoran Milanović pri posjeti Bosni i Hercegovini kada je zaobišao Sarajevo. Zbog čega i otkuda sada, nakon toliko godina, te napetosti između Bosne i Hercegovine i Hrvatske, kada bi zapravo te odnose trebali i tekako relaksirati? Dobro, još jednom kažem, meni je jako žao da su odnosi danas puno lošiji nego što su nekad bili. Nekad su ti odnosi zategnuti zbog
različitih dijametralnih mišljenja o pojedinom vrlo konkretnom pitanju, a s druge strane, evo, i neki odnosi unutarnji generiraju i šire posljedice nego što su samo interni odnosi, mislim da je to prilično vidljivo. Međutim, ono što je posebno važno, mislim da kad i postoje takvi odnosi u Hrvatskoj, mnogi takve smatraju položaj Hrvata kao konstitutivnog naroda, mislim da sasvim sigurno nije rješenje miješati se unutarnje stvari susjednih država i da prije svega, posebice kad je riječ o Bosni i Hercegovini, treba prepustiti da se odnosi prije ili kasnije, se to mora dogoditi, riješe unutar same zemlje. Gospodine Josipoviću, još uvijek nije ratifikovan sporazum o granici između Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Može li to biti izvor dodatnih problema u budućnosti između ove dvije zemlje? A može. Nijedan od parlamenata, dakle ni bosansko-hercegovački, ni hrvatski nisu ratificirali. Znamo da su predsjednici Tuđman i Izetbegović bili zaključili jedan sporazum, ali nije došlo do ratifikacije. Postoje to razno razne legende kako je došlo do postojećeg razgraničenja, negdje su nezadovoljni u Hrvatskoj, na nekim mjestima, na drugim mjestima granice su nezadovoljni u Bosni i Hercegovini, ali nakon toliko godina ja mislim da je krajnje vrijeme da se prihvati sadašnji status quo i da se ne mašta o promjenama granice. Ili ako ima nekog razloga da se dvoji o granici, jer ima i takvih slučajeva, ne samo u odnosu Bosne i Hercegovine i Srbije, nego i Hrvatska ima takve odnose i sa Srbijom i sa Slovenijom. Dakle, da se ne ide na kavgu ili na neka politički forsirana rješenja, nego postoji zato institucija, to je Međunarodni sud pravde. Ja sam se kao predsjednik zalagao da sva sporna granična mjesta granice riješimo sa našim susjedima pred najvišim pravosudnim tijelom Ujedinjenih naroda, dakle pred Međunarodnim sudom pravde. I takvu odluku onda sve države koje su uključene u takav jedan spor i moraju i mogu poštivati. Da, prošle sedmice spojen je Pelješki most, narednog ljeta bi, kažu, trebalo i profunkcionisati. U Bosni i Hercegovini i dalje disonantni tonovi zbog njegove izgradnje. Je li gradnji mosta zapravo trebao prethoditi precizniji dogovor Hrvatske i Bosne i Hercegovine da se ne bi dešavalo ono što se danas dešava? Dobro, uvijek je moguće bolje pregovarati detaljnije. Ja osobno, evo, uz najbolju volju ne vidim što bi to bilo sporno sa mostom. Ne zaklanja prilaz Bosni i Hercegovini s morske strane, ne zalazi u njen teritorij. Ali dobro, mislim da se Hrvatska kod gradnje tog mosta maksimalno trudila da preduhitri sve moguće prigovore kada je riječ o pristupu otvorenom moru Bosne i Hercegovine kao suverene države koje to pravo apsolutno pripada. Meni se više čini da će taj most možda i relaksirati naknadno neke odnose. Sad je to još možda vruća tema, ali mislim da ako se racionalno pogleda da tu interesi Bosne i Hercegovine nisu ugroženi. Da, ali evo tu je i najava gradnje odlagališta nuklearnog otpada na Trgovskoj gori. BH vlasti ovdje negoduju, čini se za sada bezuspješno. Nije to dobrosusjedska politika na kojoj bi trebalo raditi, poruke su iz Bosne i Hercegovine. Pa dobro, ima i nekih elemenata s kojima i Hrvatska nije zadovoljna kad je riječ o Bosni i Hercegovini, ali što je ključno? Ključno je naravno dogovarati u okviru međunarodnog prava. Ako je neko rješenje sporno, a u okviru je međunarodnog prava, tu mislim da teško može biti prigovora, iako dobrosusjedski odnosi naravno da pretpostavljaju da će se osjetljiva rješenja, makoliko se uklapala u neki međunarodno pravni okvir, da ta rješenja budu koliko je moguće usuglašena sa susjedima. Da, pomenuli ste na početku da ste prošlog mjeseca boravili, odnosno pretprošlog već krajem juna u Sarajevu, pritom istakli kako zemlje regiona, kako ste rekli, imaju predvidivu evropsku budućnost. Bosna i Hercegovina na tom evropskom putu, ako smijemo primijetiti, stoji već godinama. Hoće li Bosna i Hercegovina uopšte uspjeti uhvatiti priključak sa drugim zemljama? A kako vam to danas izgleda? Pa ja vam moram iskreno reći poneprije to da hoće li Bosna i Hercegovina uloviti taj priključak i postati članica Europske unije ovisi isključivo o Bosni i Hercegovini. Slično je bilo i sa Hrvatskom, nema tu nikakve razlike. Dakle, dok god mi nismo kao država bili ispunili očekivanja Europske unije u pogledu
političkih, ekonomskih i pravnih stečevina Evropske unije, dotle smo čekali. I nema tog čarobnog štapića koji će bilo koju zemlju, kako je to bilo s Hrvatskom, tako je i sa Bosnom i Hercegovinom, i sa Srbijom, i sa Makedonijom, i sa Crnom Gorom. Dakle, neće uvesti u Evropsku uniju niko, ni jednu zemlju koja se ne prilagodi toj zajednici, velikoj, pa rekao bih i moćnoj zajednici, od koje može i mora imati koristi. Prema tome, još jednom ponavljam, evropska budućnost Bosne i Hercegovine je u rukama bosansko-hercegovačkih političara. Da li će tu priliku Bosna i Hercegovina iskoristiti? Ja mislim da hoće, samo je pitanje kada i kada će se postići taj konsenzus unutar Bosne i Hercegovine prije svega. Da li će to trajati 10 godina, 20 godina ili možda sa stanovišta naših kratkih života zauvijek, ja to ne mogu tvrditi. Često kada gledam, evo ovako kao prijatelj sa strane vaše vijesti, izjave, mi se čini da je taj put još jako dug. Da, Aleksandar Vučić, predsjednik Srbije, ocijenio je jučer da u okolnostima kada Evropska unija nema jasnu strategiju prema Zapadnom Balkanu, regionalna inicijativa Otvoreni Balkan predstavlja, kako kaže, veliku priliku, nadu i obavezu za tri države da same kreiraju bolju i drugačiju budućnost. Kako je vaše gledište u inicijativi Otvoreni Balkan koja se ranije nazivala mini Schengen? Kakav je stav prema tome? Pa kao prvo, čini mi se dosta očitim da je riječ o svojevrsnom surogatu u odnosu na situaciju da ni jedna od zemalja te nove alijanse, nazovimo je tako, ne ispunjava ovog trenutka uvjete za pristup Evropskoj uniji i vrlo je teško predvidjeti kad će ih ispunjavati. To je jedno. Drugo, sama ta suradnja u okviru regije je nešto pozitivno. Ja mislim da se ne mora ni jedna od zemalja bojati neke balkanizacije. Dakle, ako ta nova alijansa bude na neki način imala priliku prakticirati, uvesti evropske prakse, evropska pravila, to će jako pomoći svim zemljama regije da uđu u Evropsku uniju. Ali ako se nastavi po starome, naravno to očekivanje neće biti realno. Gospodine Josipoviću, pred kraj ovog razgovora želim vam postaviti par pitanja koja se više tiču domena toga što ste doktor pravnih nauka, a ne ovog bavljenja politikom. Naime, evo, sve više epidemiologa, imunologa pa i drugih stručnjaka u Hrvatskoj predlaže da se uvede obavezno vakcinisanje protiv koronavirusa. Može li se to pravno provesti, a da sve bude u skladu i sa Ustavom i sa zakonima? Je li nametanje obaveznog vakcinisanja zapravo zadiranje u ljudska prava? Kako gledate kao pravnik na to? Pa kao prvo, načelno govoreći, gotovo je da i nema neke zakonske mjere osjetljivije koja nije svojevrsno zadiranje u ljudska prava. Ali svi naši ustavi, pa i Hrvatski ustav, predviđuju situacije kada je moguće ograničiti neka ljudska prava. Pri tome mora postojati razmjernost i stvarna potreba za tim. Ovog trenutka u Hrvatskoj, ja bih se tome priklonio, prevladava stanovište da razina ugroze pandemije nije tolika da bi se apsolutno svima zakonom nametnula obveza cijepljenja. Međutim, ne isključujem da će sutra to biti nužno i ne isključujem da bi se čak moglo posegnuti za promjenom Ustava da bi se to, ako bude potrebno, naravno potrebna je suptilna analiza, da bi se to provelo. Dakle, u fazi u kojoj još ja ne vjerujem da će biti sutra situacija u kojoj ćemo biti prinuđeni via fakti da tu opasnu pandemiju i zdravstveno, prije svega zdravstveno, ljudski opasno, ali i ekonomsko opasno, suzbijemo obaveznim cijepljenjem. Sjetimo se velikih boginja, pred puno godina se, nažalost, toga sjećam, u bivšoj Jugoslaviji. Dakle, da li će doći do toga ili neće, ne znamo. Ali ovog trenutka će sasvim sigurno umjesto obveznog cijepljenja postojati mnoga ograničenja za one osobe koje se ne budu cijepili. Je li to neko ograničenje ljudskih prava? Je, svakako je, ali je nužno u demokratskom društvu radi očuvanja prava i zdravlja drugih. Koje će to mjere biti, ja moram reći da ne mogu sad vama to odgovoriti, ja nisam stručnjak za pandemije i za način kako suzbiti pandemiju, ali sam uvjeren da će ograničenja biti vidljiva i teško će se tu moći prigovoriti da se takve mjere ne donose, jer da je to ograničenje ljudskih prava, ograničenje ljudskih prava i to ugroza ljudskih prava je i hodat ulicom, razgovarati s ljudima zaražen ili možda zaražen virusom i ugrožava druge.
Kad smo kod tih mjera, evo, u Hrvatskoj postoje ideje da se osobama bez COVID potvrda zabrani dolazak u bolnice na posebne preglede ili recimo čak i ulazak u trgovačke centre. Sad se nameće pitanje, je li to zapravo segregacija građana? Pa gledajte, svako ograničenje je svoje vrsta segregacija, ali opet se vraćam na načelo razmjernosti. Dakle, da li je takva jedna mjera nužna u demokratskom društvu i da li je razmjerna opasnosti? Po meni nikako ne bi bilo opravdano i ne bi bilo moguće da se ljudima uskrati ulazak na liječenje u bolnicu ili u ambulantu. To je potpuno nerazmjerno jer bi to neposredno moglo ugroziti mnoge, mnoge živote i ne vjerujem da je takva mjera moguća. Vjerojatno će, ako dođe do neke potrebe ograničavanja, to biti provedeno kroz rigorozne mjere prevencije, nošenja maske, sterilizacije ili ne znam čega sve, ali ne i zabranom pristupa doktoru. Kad je riječ o trgovačkim centrima, tu su moguća različita ograničenja. Mislim da još nismo dotle došli da bismo apsolutno branili necijepljenima ulaz u to, ali kažem, ako se dođe do širenja pandemije, ako bude više zaraženih, više umrlih, budite sigurni da će javno mnijenje biti puno sklonije nekim tvrđim mjerama nego što je to danas. Gospodine Josipoviću, hvala vam za izdvojeno vrijeme i hvala vam što ste govorili danas za Dan uživo N1 televizije. Hvala vama. Ivo Josipović, nekadašnji predsjednik Republike Hrvatske i doktor pravnih nauka, bio sa nama u prethodnim minutama. Govorili smo o političkim tenzijama na Balkanu, ali i o nekim epidemiološkim mjerama sa pravnog aspekta. Ostanite i dalje uz Dan uživo.